Dobar dan i dobrodošli u svoj 38. I ovo je pravi redni broj, znači u prošlom tutorialu sam isto rekao da je 38. Ali ovo je pravi 38. na razvoj Gresionitijem tutorial iz istoimene serije tutoriala koji vam je donio Renesas Inkoreša. I u ovom tutorialu ćemo učiti što je to else if izjava. Ok, e sad ovako. U prošlom tutorialu smo naučili što je else izjava. I na primjer, da mi sada testiramo u ovom tu početnom ifu je li health manji od 15, znači da nam je to uvjet. I da ćemo na primjer korisniku, to jest igraču, napisati health vam je, znači health vam je, mogao sam ostaviti taj je, ali nema veze, health vam je na primjer manji od 15. Onda bi else provjeravao, znači ova ključna riječ else, tijelo ovoga bi se izvršilo, znači tijelo ovog elsa, bi se izvršilo samo u onom slučaju kada bi health bio veći ili jednak 15. Znači izvršilo bi se kada bi health bio veći ili jednak 15. Znači u bilo koja ta dva slučaja bi se izvršio ovaj else. Tako da ćemo tu napisati, znači health vam je ravno 15 ili, nastavit ćemo, ili veći od 15. I probajte izbjegavati č, č, š, š i tako dalje. Znači probajte se koristiti sa c. Znači možete staviti c, ali kažem č, č, š, š, dž, dž, te sve neke znakove nemojte baš ako ne morate upotrebljavati. Znači evo, to je nekakva moja napomena jer u programskim jezicima zna biti problema pa vam ne znam, pokazujem nekakve hijeroglife umjesto tih znakova, tako da ako možete izbjeći, izbjegnite korištenje tih znakova. Ok, znači ovako, što sam htio reći? Htio sam reći da if, znači ovaj if provjerava je li health manji od 15, a onda ovaj else, kako smo naučili u prošlom tutorialu, provjerava je li health veći ili jednak 15. I da bih ja sada ovo pokrenuo, mi bi dobili health vam je ravno 15 ili veći od 15. Ali što ako mi želimo napraviti još jedan if koji će nam se pokrenuti samo onda kada je health jednak 15. Znači mi želimo imati u biti tri slučaja. Želimo imati slučaj kada je health manji od 15, želimo imati slučaj kada je health točno 15 i želimo imati slučaj kada je health veći od 15. I kako ćemo to napraviti? To ćemo napraviti da dodamo else if izjavu. Znači to su u biti spojene ove dvije ključne riječi, znači else if i sada moramo staviti novi uvjet. Znači else if i unutar zagrada stavljamo uvjet. Znači stavljamo uvjet da nam je health, ne health nego health, znači da nam je health jednak 15, znači u slučaju da nam je health jednak 15, onda, znači u tom slučaju ćemo, aha, evo opet mi je, automatski mi je ovo napravilo. Sad ću ja to sa enterom pomaknuti prema dolje. Ok. Znači u slučaju da nam je health jednak 15, onda ćemo, evo i ovo ću pomaknuti dolje. Znači u slučaju da nam je health jednak 15, onda ćemo ispisati igraču health vam, health vam je točno jednak 15. I to je to. Ok, i ovdje možemo isto dodati točku, čisto ono da sve bude s točkom. To kažem nije uopće potrebno, ali evo. Znači, u slučaju da je health manji od 15, ispisat ćemo health vam je manji od 15. U slučaju da je health striktno jednak 15, ispisat ćemo health vam je točno jednak 15. A u slučaju da je različit, znači u slučaju da je veći od 15, ćemo ispisati health vam je veći od 15. I maknit ćemo onda ovo ravno 15, zato što to testiramo sa ovim tu else ifom. Ok, i sad ćemo samo to spremiti i ništa, znači minimizirati to sve kako već spada. Kliknemo ovo na play i odamo na konzolu i vidimo, to jest već smo na konzoli, jel, to mi je već bilo otvoreno i odamo na health vam je točno jednak 15. Znači to vidimo da nam se to ispisalo. Ok, znači što smo mi u biti napravili? Mi smo napravili takozvani treći uvjet. Znači imamo if i imamo else, ali sada smo dodali i else if s kojim možemo testirati neki posebni uvjet. I mi sada možemo imati ovih else ifova puno. Naprimjer možemo staviti i else if, naprimjer možemo staviti health, h e a
LTH jednako jednako 20, pa onda možemo za to imati uvjet i tako dalje. Znači možemo imati puno ovih else-ifova, ali ono što sam htio reći jeste da sa else-ifom možete jako dobro naštimati taj srednji slučaj. Znači else-if, kažem, možete imati jedan else-if, možete imati 6, možete imati 60, možete imati 600 else-ifova, ali ono što sam htio reći jeste da sa else-ifom smo mi u ovom slučaju naštimali taj srednji slučaj. Znači imamo slučaj kada nam je health manji od 15 i da je bez ovog else ifa, onda bi nam else provjeravao slučaj kada je health veći ili jednak 15. Znači, kada bismo to pokrenuli, dobili bi u biti slučajeve kada nam je health veći ili jednak 15. Ali pošto smo dodali else if, čija je sintaksa ključna riječ else, pa ključna riječ if, pa u zagradama onda ide uvjet, onda smo dodali taj nekakav među uvjet i onda nama else više ne provjerava je li health jednak 15, nego nam else u ovom slučaju samo provjerava je li health veći od 15. I to možemo provjeriti tako da, na primjer, povećamo ovu variablu health na 30, pa onda spremimo, znači file save, pa odemo ovdje dolje, to jest minimiziramo to, ovo tu pokrenemo i vidjet ćete što ćemo dobiti, dobit ćemo health vam je veći od 15. Ok, znači zašto smo dobili health vam je veći od 15? Pa zato što nam je sada health 30 i on gleda je li health manji od 15? Nije, preskačem tijelo ifa, je li health jednak 15? Nije, preskačem tijelo od else ifa i onda else, znači je li health veći od 15, to je istina i onda kaže health vam je veći od 15. Ok, znači što je else if? Else if je zgodan način da se provjere ti neki specifični uvjeti. I koja je sintaksa? Sintaksa je ključna riječ else, ključna riječ if, znači kao da smo spojili else if i onda naravno ide taj uvjet za koji želimo testirati. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renaissance in Croatia i doviđenja.